općini, dakle, mogu samo reći čime se gradonačelnik Tomašević bavi. Prošlo je više od 1000 dana od kada je gradonačelnik zasio na mjesto gradonačelnika grada Zagreba i mogu reći da se u gradu Zagrebu ništa ne događa. Dakle, on je tih 1000 dana uvezao impotentne komarce, komaraca više nikad nije bilo nego ove godine. Dakle, farba je par klupica, što se tiče, dakle, vrtića završavaju projekte bivšeg gradonačelnika, škole nam još uvijek rade u 3 smjene, a da ne govorimo o odvozu otpada, da su kontejneri prepuni i da zapravo ljudi ne dobivaju one vrećice, a zapravo više niko ne kupuje, dakle, ove plave vrećice na kojem se zapravo cijeli koncept i bazira. Što se tiče prometa, u gradu Zagrebu nikad nisu bile veće prometne gužve. Mi u skupštini nemamo niti jednu ključnu točku koju će poboljšati kvalitetu građana grada Zagreba, a on se bavi ilegalnim migrantima i zapravo to sve financiraju, dakle, građani grada Zagreba. Mi ćemo u Zagrebačkoj skupštini posebno obratiti pozornost na osobe i djecu s teškoćama. Dakle, mi smatramo da je satnica od 7,5 eura za asistente u nastavi nedostatna i fali asistenata u nastavi, a gradonačelnik se bavi integracijom ljudi koji uopće ne žele biti integrirani. Dakle, prioriteti gradonačelnika Zagreba nisu Zagrepčani, nego neki drugi ljudi i mi to želimo promijeniti.